Domaćin Banovina i splitski gradonačelnik Ivica Puljak. U posjetu jake delegacije Osijeka, Rijeke i Zagreba. Nekoliko radnih sastanaka u različitim sastavima na nekoliko u Hrvatskoj gorućih tema. Jedna od njih, priuštivo stanovanje. Koje je ključan problem hrvatskog društva iz razloga što cijene nekretnina nezaustavljivo rastu, a centri naših gradova pretvaraju se, rekao bih, u apart hotele. Toga smo svjesni i ovdje u Splitu, i u Rijeci, i u Zagrebu, a sve više i u Osijeku, iako su neki gradovi naravno izloženi tom pritisku s obzirom da su na Jadranskoj obali. Već u Splitu na sastanku su bili predstavnici Svjetske banke, a na osječki sastanak koji je zakazan za studeni, pozivnica će otići i na adresu Europske investicijske banke u potrazi za rješenje problema. Ono što je inicijativa i ono što ćemo se zalagati zajedno sa naravno predstavnicima nacionalne razine vlasti, da našim građanima u svakom slučaju omogućimo pristupačan najam uz sudjelovanje i države i lokalne zajednice, ali i u razgovoru sa bankama. Tu prije svega mislim i na Svjetsku banku koja je sudjeluje na ovom današnjem sastanku u Splitu i svojim, u stvari, jednim globalnim pogledom na to pitanje može dati nekakve savjete koji kasnije mogu biti uvaženi i pretočeni u zakonsku regulativu ili zakonsku inicijativu. Još jedna važna tema, digitalizacija, o kojoj je svoja iskustva iz gradske uprave podijelio osječki gradonačelnik. 2021. godine, kada sam preuzeo odgovornost za vođenje grada Osijeka, naime, razina digitalizacije nije bila na razini koja bi trebala biti u četvrtom gradu u veličini u Hrvatskoj. Kroz razmjenu iskustava radne skupine iz Osijeka sa drugim gradovima došli smo do toga da smo danas u situaciji da smo popisali sve procese u gradskim poduzećima, u gradskoj ustanovi, u gradskim ustanovama, u gradskoj upravi. Govorimo o 300 procesa. Uskoro ćemo u Osijeku imati jedinstvenu aplikaciju za sve te ustanove, poduzeća i gradsku upravu. U tijeku će do kraja godine će biti i puštena van javna nabava za tu aplikaciju koja će svakako koristiti u boljoj interakciji građana sa gradskom upravom. Strategija Europske unije u aktualnom sedmogodišnjem razdoblju je digitalizacija i zelena tranzicija, o kojoj je progovorio zagrebački gradonačelnik Tomašević, te najavio solarizaciju javnih zgrada, nakon čega će se na isto poticati gospodarske subjekte i građane.